korist. Dakle, ako ste umirovljenik, imate mala primanja, fiksna primanja, nemate nikakvih dodataka i nemate nikoga koji će vam pomoći, onda vam je jako loše. A ako imate tko će vam pomoći, onda vam je jako dobro. Kakav je život za umirovljenike u Dubrovniku? Prvo, ja nisam još umirovljenica, iako tako izgledam. Čeka me još barem 5-6 godina ili 7, recimo, ovisno o zakonu. A kakav je život moje majke, koja je umirovljenica? Pa živi sa mnom, pa tako može živjeti. Da živi sama, bilo je bio jako teško. Ja živim unutar gradske jezgre cijele godine i nemam dodatnih prihoda od turizma. A to je bitno kazati zato što su u Dubrovniku sve cijene prilagođene turističkoj potražnji. Te će cijene vrlo skoro, ako već nisu, porasti. I tako se događa prije svake sezone. One porastu i općenito je teško ako vi imate imalo inflacije, imalo, a umirovljenici imaju fiksna primanja koja se vrlo sporo i teško prilagođuju inflaciji, vi ste stalno u gubitku. Takav je život, ali inače je lijepo, kao što vidite. Moja mama je bolesna. Ali svejedno, ja ne bih brinula da se prošeta. I sa bursom, odnosno torbicom sasvim otvorenom, nema straha. Ne brinem se uopće da će on se nešto dogoditi ako izađe van. I ljudi su i dalje i domaći i stranci većinom dobri. Oni koji su loši su iznimke. Ima li sadržaja za umirovljenike? Pa, ako ste religiozni, ima jako puno. Građani Dubrovnika imaju veliki popust, možete dobiti godišnji pokaz za 15 eura, tako da vi zapravo, ako ste pokretni, možete jako puno toga. Ako niste pokretni, onda je ogroman problem. Može biti bolje, jer ove stvari koje ne valjaju, one se daju popraviti. Ako ja mogu donijeti stvari i sama se organizirati, trebale bi i neke strukture to isto tako moći.